jedan moj prijatelj koji će doći u Zenicu iz Rogatice jer će tu u ugostiteljskoj školi imati majku i sestru u sali da je posjeti i kaže kada sam ih našao u tom zbjegu bosanskom, jedva sam ih našao i našao sam u ugostiteljskoj školi na nekoj deki da sjede, odmah sam se prijavio u 33. brigadu, odnosno u Zeničku jedinicu, u grijanje tamo. I kaže on, tako smo mi bili vojska i nemamo mi ni ideje, pogotovo mi koji smo tu bili. I u jednom trenutku, kaže, komandant izlazi pred nas i kaže da se ide negdje na neko novo teritorij, ide se sa velikom neizvjesnošću, hoćemo se vratiti kući. I komandant kaže, stavili smo ispred sebe torbe, transportne torbe, ovo priča čovjek iz Rogatice. Stavili smo ispred sebe transportne torbe i treba da odlučimo, da uzmemo, kaže, torbe i da korak naprijed ko je dobrovoljac. I već nam je rečeno da je neizvjesno, da i postoji takvo naređenje za napad i da je puno neizvjesnosti da ćemo se kući vraćati. Kaže, iznenadio sam se kada sam vidio da je kompletna jedinica uzela torbu, do posljednjeg vojnika iskoračila korak naprijed. Pokušavao i okretao sam se da vidim da je makar neko ostalo. Cijela jedinica je iskoračila i ti ljudi iz Zenice su bili spremni da odu u te naše neizvjesnosti tamo. U istočnu Bosnu i da se možda niko ne vrati kući. Od tada zaista poštujem i volim, iako sam volio i prije, te zeničke ljude, i zeničke brigade, i zeničke... Znači, jednostavno sam vezan za Zenicu. Odlučnost, ta odlučnost koju sam pričao na početku, će biti ključ da mi u ovome trenutku, kada se nalazimo u situaciji kako se nalazimo, jasno znamo da je Bosna i Hercegovina naša zemlja i da je po svaku cijenu trebamo sačuvati. Po svaku cijenu. Vidimo šta se događa u Palestini, šta se događa kod Kurda i tako dalje. Znači, moja posljednja rečenica večeras je vrlo jasno, evo rekao sam večeras, moramo biti znači, jasni da sve naše oči i naše tijelo i naše misli i naš um treba da budu jedinstvena Bosna i Hercegovina do posljednjeg atoma, do posljednjeg stanja. Hvala.